Može. Jeste već bili na kojoj utakmici ili ovo prva koju gledate? Ne, ovo je prva. Ja sam prije mjesec dana izjavio, još kad su me pitali da li sam bio, da li idem, ja sam izjavio da sam kupio kartu prije mjesec i pol dana za finale. Tako da, dosta sam vjerovao, malo sreća, malo sve, pa evo, prva utakmica i došao sam na finale, jer smatram da jednostavno moram biti tu, moram to vjekovječiti, osjetiti tu klimu i sve ovo što se događa, što rade za kompletnu promociju Hrvatske, što to znači, koliko to snažno, koliko je to iskorak, tako da jednostavno vrlo teško uopće bilo što reći. Mislim, treba biti ovdje vidjeti ili jednostavno doživljavati ove trenutke kroz utakmice, kroz snimke, oni koji su doma, vidjeti da imamo jednu najbolju publika, ponašaju se sjajno ovi dečki, svi ovi ljudi koji dolaze na utakmicu zbilja pokazuju jednu razinu kakva je u biti Hrvatska, jedna sjajna, pitoma, razvijena, mala, ali uporna i puna talenta. Koliko ovo znači za hrvatski turizam? Evo sad cijeli svijet zna za Hrvatsku. To nije sporno, ovo je jedan takav iskorak koji će se još godinama osjećati. Ti dečki još će igrati godinama, i ovi najstariji bar još 3-4 godine. I kroz to naravno da ćemo napraviti jedan program koji već imamo na kraju krajeva i pripremljen i nastavit ćemo sljedeći mjeseci. Prve stvari će se osjetiti negdje oko nove godine, a da ne govorimo o sljedećoj godini. Prognoza? Pa nisam tip za prognoze, samo znam da je ovo konačno možda i pod navodnicima najlakša utakmica za Hrvate, jer znaju da poslije ovoga nema dalje, znaju da će igrati, nadigravati se, a da su već šampioni i prije ove. Oj, Hrvatska mati, nemoj tugovati. Oj, Hrvatska mati, nemoj tugovati. Zovi, samo zovi, svi će sokolovi za te život dati. Zovi, samo zovi, svi će sokolovi za te život dati. Hrvatska, Hrvatska!